tako blijed ko mrtvec. Nisam vidio mora ove godine, Hrvat ne diju preć granicu. Pa imamo mi Bosanci more, hajmo u Neum. Ma kakav Neum, ja sam bosanski Nikola Tesla i ja ću nama Bosancima napraviti more. Napraviti more? Pa kako si to mislio izvesti? More! Pa gdje ti vidiš more, majmune, jedan bolesni? Saš vidite kako bosanski naučnik pretvara rijeku u more? Litra vode, kila soli. Ovo ti je bosansko more. Aj, liznite vodu. Samo je bitno dobro pomiješati. Pa to nije vidlo mora, pa nema pjene. Napravit bosanski Nikola i pjenu. Viđaj, sine, pjene bolja nek Hrvatska. Kako ti je lijepe lika. Bil ga men mogu staviti. Uzmi onu bosansku tečnu kremu za sunce i maži me. Evo, uzeo sam ovu najjeftiniju kremu na svijetu što ima. De požur, gorim u hladu. Oj, kako mi je fino, volio da me tako mažeš svaki dan. Maži me, brate, maži me. Ti me najbolje mažeš. Kako je fino na Bosanskom moru. Kako se ovo žive rane po nama. Tako je to kad Bosansko more spojiš sa bosanskim kanalizacijama.